Poštovani gledatelji, dobar vam dan, dobro mi došli u još jednu demokraciju. Dragi moji, evo, veselim se još jednom druženju s vama, kao ostalim i svakoga dana, iako mnogi bi ponekad rekli da su nam neka druženja pomalo i teška i možda u nekim trenucima i bolje da se nismo sreli, no kada čovjek sve zbroji oduzme, uistinu se veselim o svakom novom susretu zajedno s vama. Vjerujem da... Evo, barem jedan dobar dio vas osjeća isto i da ćemo to na neki način danas uspjeti i prezentirati cijeloj naciji. Pred nama je, dragi moji, veliki nam blagdan, Božić, uistinu se tome radujemo, iako kažemo godina je bila takva kakva jeste, čudnovata, još uvijek je poprilično teška sa mnogim nedaćama, ali ono što veseli, što uvijek iznađemo jednu dodatnu snagu da ipak sve bude bolje i uspješnije. Ono što vrlo često ovdje spominjemo je to jedno zajedništvo koje smo u nekim trenucima pogubili, čini se, na putu i sada smo u potrazi za tim jednim jedinstvom i čini se kako jedino nas to može izvući iz ove krize, jednako kako epidemiološke, tako i svake druge. Da je jedinstvo i zajedništvo itekako važno, pokazale su i naše kraljice. Evo, naravno, ovim putem odmah na samom početku iskrene čestitke. Evo, šaljemo našim dragim rukometašicama uistinu srce preveliko i kako su mnogi komentirali, uistinu je ovo jedan od divnih poklona svim Hrvatima. Dragi moji, pozdrav veliki na samom početku, a ono što od vas želim čuti u nastavku naše današnje demokracije su upravo vaše poruke upućene vašim dragim prijateljima, vašoj obitelji, vašoj djeci koja možda nisu samo u ovim trenucima i svim ljudima dobre volje. Pošaljite čvrstu i snažnu poruku. Pred nama su ovi dani kada uistinu ćemo nastojati što manje politike unositi u ovu našu emisiju, iako je cilj, to i sami znate, evo, raspetljavanje svih političkih situacija kroz našu demokraciju, ali imamo i mi svoja prava biti opušteni, biti, evo, zagrljeni jednom toplinom koju pružamo uzajamno jedni drugima. Kažem, bilo je teških trenutaka, ali obično se ti trenuci i zaborave i okrećemo se nekim novim danima. Dragi moji, što vam drugo mogu reći, osim još jednom veliki pozdrav i kao našu želju, naravno, za Božić je da su vam i dalje tako srca i duše velike, a putevi kojim hodate potpuno ravni. Na 064 530 200 naše telefonske veze su otvorene, dragi moji. Želimo dobrodošlicu i naravno da očekujemo vas. Ne samo ovdje u Hrvatskoj, nego naravno pridružite nam se i vi svi ostali, dragi moji, koji nas pratite na 064 530 200 i naravno Austrija i Njemačka, imate telefone ispisane na vašim malim ekranima, tako je tome već dugo. Ako već ne možemo uspostaviti nekakav fizički kontakt, a s obzirom da je ova epidemija, na taj način puno bliži sa svojim dragim ljudima. A vjerujem, evo, i ova demokracija i vi i ja da smo na neki način itekako zbližili mnoge od vas i stvorili neka nova prijateljstva, poznanstva, što je sigurno još jedan veliki plus ovoj našoj emisiji, a vi ste bogatiji za nekog novog u svome životu. Na 064 530 200 idemo otvoriti naše telefone i pozvati vas, dragi moji, gdje god se nalazili u ovim trenucima, pridružite se i svojom čestitkom, uljepšajte dan nekim vama dragim osobama. 064 530 200, telefonske linije su nam potpuno otvorene u ovim trenucima, nemamo nikoga, dragi moji, na našoj vezi, a prilika je i vrijeme da nam se pridružite i da konačno razgovaramo o nečem potpuno drugom, nečem toplom, nečem ljudskom, nečem što itekako smo zaslužili svim svojim napornim radom kroz ovu godinu. Podijelite to zajedno sa svima nama i uključite se u još jednu demokraciju. Linije i dalje potpuno otvorene. Otvorene su nam linije i sa Njemačkom i Austrijom. Nemamo nikoga u ovim trenucima s nama. Naravno, pozivam je, pridružite se, jer kao što smo mogli čuti puno vaših komentara,
kako vaša djeca mnogima nisu zajedno s vama, evo kako sada stvari stoje, mnogi neće niti moći biti sa svojim dragim obiteljima, pa nam se pridružite, jer kao što sam rekla, telefoni su otvoreni, pa neka ovo bude jedna vaša čestitka, ma neka ju čuje cijela nacija. Još jednom, dobrodošlica, mi ćemo za koji trenutak imati gledatelja na vezi, ostali se pridružite, zajedno smo i danas do 18 sati i gotovo 25 minuta. I sretan vam Božić, dragi moji. Imamo za trenutak ili dva i prvog gledatelja danas, halo, čujemo li se? Halo, čujemo se. Dobar dan, Marija iz Zagreba. Lijepi vam pozdrav, gospođa Marija. Drago mi je da otvarate našu današnju demokraciju. Dobrodošli, izvolite. Ovako, najprije moram izraziti velike čestitke našim djevojkama, rukometašicama naše hrvatske reprezentacije, njihovom treneru gospodinu Šoštariću. Sve najbolje im želim za Božić. Bile su srčane, bile su drage, bile su složne, bile su simpatične. Tako se treba voliti domovinu kao što one vole domovinu. Mlade su, ali mogu biti svima za primjer. Iz onoga što kažu da su bili outsideri, došli su doma. Upravo to. Svaka im čast, sve najbolje mi još jednom želim i svima želim puno zdravlja, sreće i da ih Bog vodi kroz sve njihove utakmice i sve njihove obitelji koje se trude i žrtvuju za njihove uspjehe i pomažu u njihovim uspjesima. A sada da pređem na drugo. Želim svima Hrvaticama, Hrvatima, našim dragim braniteljima sretan Božić, uspješnu novu godinu, puno zdravlja i sreće i da ova koronavirus zapravo ishlapi, da ode negdje daleko, daleko izvan atmosfere i da se više nikad ne vrati i da se više nikad ne ponovi. Želim svima dobro zdravlje i uspjeh u svim njihovim zvanjima, njihovim htjenjima, njihovim željama, ali prvenstveno puno Božjeg blagoslova i sreće i zdravlja. Lijepi pozdrav vama, hvala i vašoj ekipi i svima vama svako dobro za Božić i Novu godinu. Hvala vam najljepša od srca. Naravno, upućujemo iste dobre želje i vama i vaše obitelji. Lijepo ste sve rekli. Ne mogu se ne osvrnuti zapravo na ovaj prvi dio vašeg javljanja kada su naše djevojke u pitanju. Tako se to radi. Moramo priznati mnoge. Nismo niti znali da su djevojke otišle na ovo prvenstvo. Otišle su toliko samozatajno, toliko tiho. Jer, evo, dakle, vjerojatno nitko nije očekivao ništa, ne vjerojatno, nego gotovo smo 100% sigurni u nešto tako, a onda vidite što se dogodi kad uz sav talent i trud uključite i srce i dušu i to jedno zajedništvo. E, onda dobijete pravi kraljice Hrvatske. 064-530-200 nakon naše gospođe Marije iz Zagreba. Naša telefonska veza je potpuno slobodna ovim trenucima. Dragi moji, pridružite se. Jer evo danas prilike da uputite lijepe riječi svojim dragim prijateljima, obitelji, nekoj dragoj osobi. Sigurna sam evo da mnogi svojim trenucima pred svojim malim ekranima i da osluškuju hoće li se baš njih netko sjetiti. Pa ajmo, nemojte okljevati. Telefon na ruke 064-530-200. Bilo je toliko različitih situacija kroz ovu godinu i zaista smo ponekad poželjeli da što prije prođe i da se ne ponovi sve ono što nam se ružno događalo, a bilo je toga. Pa zato ajmo skupiti sve te atome, snage koje su se negdje možda raspršile, sve na skup i krenuti pozitivnije, bolje i jače u neku novu godinu. Halo, imamo gledatelja za sekundicu ili dvije na našim telefonima. Pridružit će nam se već sljedeći gledatelj. Čini mi se kako ponovno ostajemo u Zagrebu. I mislim da će to evo biti za sekundicu ili dvije. Ostale linije su slobodne. Halo, čujemo se. Čujemo se, dobro večer. Dobro večer vam želim. Na telefonu, naravno, za sretan Božić vama i svim članovima koji gledaju ovu emisiju. Hvala. Međutim, ja sam vam, čujem sad zvuči kao da neko pored mene još govori.
Ja sam vam jučer gledao onu kolonu koja prolazi kroz Hrvatsku i kroz Sloveniju i naše novinare koji su bili strašno zabrinuti što čekaju i ogorčio sam se. Gledao sam ni jedan Kosovar, niti jedan Makedonac, niti jedan Bugarin nije nosio masku. Jedino su masku nosili Hrvati i nosili su Slovenci. To je ne ni krajnje egoistično. Mi govorimo da su oni inkulturirani i da žive u svojim subkulturama i da se uopće ne osvrću na središnje stanovništvo. Mislili smo da su samo imigranti. Nažalost su to i gastarbajteri. Ne mogu shvatiti da u ovoj situaciji niko od njih nije se mogao odvojiti svoje inkomodacije, da ode vidjeti svoje starce i da se vrati nazad za dva dana i da prenese ove maligne viruse po cijelom zapadnom Balkanu, bez osjećaja za bilo koga drugoga osim samoga sebe. Ili da sve ono što su im govorili u Njemačkoj i Austriji, od koja su već najviše dolazili, jednostavno se nije za njih zalijepilo. To vam je baš jedan otrovni balkanski mentalitet. Ja pa niko više ovoga i baš me je briga za ostalo, baš me je nedostatak socijalizacije, čitam i srpske novine, oni su isto ogorčeni na njih. Nedostatak socijalizacije, nedostatak kulture, oni tamo, ja ne znam, ne mogu shvatiti da su sve ono što su im tamo poručivali da nisu mogli odgoditi. Ne mogu shvatiti da su toliko bezobzirni i sad će se vratiti nazad i ponovo će nam donijeti kolonu i još se ljute što čekaju. Još se trebali smo ih pustiti, niko od njih nije se išao testirati na COVID. To tuđe brige, tuđa smrt i tuđa bol se njih ne tiče. Nažalost, to je vrlo gorko, ali to je tako. Ovaj put je korona se proširila po cijelom svijetu. Danas vidimo da se javio ovaj maligni soj koji je 70 puta maligniji, da su se svi skupili od sjevernog do južnog pola, ali za naše Bugare, a osobito Kosovare, ima ih najviše, jednostavno to ne vrijedi. Oni mogu da rade što god hoće, baš gabega, neka svi poumiru, on neće. Krajnje linije treba i prestati žaliti i treba im to ulica reći. Da, vrijedilo vas je čuti danas. Evo, svima bi uistinu, koliko god možda ponekad zvučimo i naporno i dosadno i kao da pričamo jedno to isto, ali očito nekima jednostavno nema druge i nema pomoći nego upravo tako, govoriti sa vjerom i nadom da, kako ste vi rekli, da će im se to ipak nešto zalijepiti i da će biti daleko odgovorni no što su u ovim trenucima. Vama hvala lijepo od sveg srca na vašem današnjem javljanju. Svako dobro vam želim i naravno sretan Božić od sveg srca. 064 i dalje nam je otvorena telefonska veza. Nemamo nikoga u ovim trenucima. Ja se nadam kako ćete nam se pridružiti jer da imamo mi puno toga razgovarati kroz demokraciju, ne samo o političkim pitanjima kojih je uistinu bilo jako puno. Ako smo ičeg imali, onda smo imali toga. Ne baš ono na svu sreću, ali no dobro, o tom potom. Telefoni su otvoreni, dragi moji. Idemo danas u nešto vedrijem tonu i nastojat ćemo evo kroz sljedeća dva dana na jednak način se družiti s vama. Znamo mi biti i dobri i srčani i velikog srca i duše, pa pokažimo to evo upravo nekim svojim lijepim riječima, lijepim željama koje su upućene nekim vama dragim ljudima. 064 530 200. Demokracija je ovdje kako bi spajala, a ne razdvajala ljude. Imamo gledatelja na vezi, točnije gledateljicu. Evo nas u Podravini. Slušamo vas. Okay. Lijepi vam pozdrav, dobro večer želim. Dobro vama i svim ljudima dobre volje. Hvala vam. Sada ovako. Svim ljudima, dragima, slave, koji su se zajedno kao i ja pitali često onih riječi iz naše vjere, kome da podobim ovaj narod, kaj kaže Isus. Često su se pitali, ali onda smo nalazili odgovore. Ali opravdava se mudrost dijelima svojim. Pa iza bi željela sam svim dobrim ljudima, a pogotovo onima koji baš
i nisu dobre volje reći idemo probati svi, kako kaže moja vjera, dobro vidite, svako se ne zlaste klonite. Nastavimo tako i idućih godina i idućih dana, svako dobro svima, ljudima, a gdje bili, i onima dobre volje, i onima koji vas se sretno i veselo, uspješno, a najviše želim zadovoljstva u božićnim blagdanima i u cijeloj novoj godini. Laku noć. Laka noć i vama i hvala vam na ovoj lijepoj čestici koju ste uputili svima nama. Zahvaljujemo na vašem današnjem javljanju. Još jednom pozdrav vam, šaljemo put Podravine i naravno sretan Božić također i vama od sveg srca, od naše ekipe. Pozdravljaju i dečki u režiji, ali evo, još se ne daju pred kamere. Na 064 530 200 ne daju se pred kamere, ali vas itekako dobro slušaju u svakome trenutku, pa tako i sada. Stoga mi su sugeriraju kako bi sad baš bilo dobro možda malo i zasvirati. Obećali smo nešto opušteniju atmosferu, pa i ispunit ćemo to u narednim danima. Jednostavno, samo to očekujem od vas. Dakle, politike minimalno, dobrih želja, dobrih čestitki i dobre glazbe, pa čak i kroz demokraciju. Zaslužili smo to. Nadam se kako nemate ništa protiv i da ćemo u narednim minutama jednostavno uživati. Nije domoljubna, ali proći. Ne, ne, dobro, mislim, bitno mi je da je božićna, to od male Mije, jel? Sve
Snijeg svud pada, zvona zvone, srca mlada, vesele se. To je vrijeme ljubavi i mira, sretan Božić svakome. Snijeg svud pada, zvona zvone, srca mlada, vesele se. To je vrijeme ljubavi i mira, sretan Božić svakome. Sretan Božić svakome, sretan Božić svakome. Sretan Božić svakome, sretan Božić svakome. Usta se smiju, ubeću i riju, svi griješi praštaju. Baš će mačku odkloniti značku, skupa će poć u zvijezdanu noć. Sretan Božić svakome, sretan Božić svakome. Sretan Božić svakome, sretan Božić svakome. Pola će blizu i darovi nam stižu, cijelo društvo opet je tu. Kad bi barne Božić bio, svaku die.
daš se, ovo i bude Božjem sinu, Isu Hrstu, Gospodinu, u vijeke, amen, u vijeke, sigurna sam kako vam je ovo godilo i te kako čuti. Ma kako i ne bi. Kako i ne bi, dragi moji, jednostavno nema Božića bez ovakvih pjesama. Posebice upravo onih koje nam je pjevao Krunoslav Kičo Slabinac. Na 064 530 200 na redu ste vi, dragi moji. Ovo je upravo vrijeme kada vi uistinu svojim dragim osobama, dragim prijateljima, vaše obitelji, vaše djeci, želite uputiti lijepu čestitku. Evo prilike i kroz našu demokraciju. Činili smo to svake godine, ali kao što smo rekli, ova je tako drugačija, tako neobična, tako teška, neopisivo teška, a opet u mnogima od vas, u vašim komentarima se čuju toliko snažne, srčane poruke koje jednostavno govore kako ćemo i ovoga puta prebroditi sve moguće bitke. Zato telefone u ruke i pokažite kako i danas imate veliko srce, otvorenu dušu i kako još i takako vjerujete u ljude. Na 064 530 200 linije su otvorene, dragi moji, prema tome pridružite nam se i nadam se kako ćemo skoro imati nekog na našim telefonima. Trenutno potpuno slobodna naša telefonska veza, pridružite se. Znam da ste ovdje s nama, a iako nisu političke teme kojih nam je već na vrh glave kroz ovu godinu, vrijeme je za nešto lijepo, pa telefone znate, Njemačka, Austrija također otvoreni, ispisani na vašim malim ekranima. Vjerujem evo da ćemo imati i gledatelja. Hoćemo, imat ćemo i to našu dragu gledateljicu. Samo za koji trenutak i čućemo poznati nam glas. Lijepi vam pozdrav, dobro mi došli. Hvala vam na lijepom pozdravu, draga Tatjana. Znate što, već sam ja rekla i poželila svima svako dobro. Ali večeras bi samo htjela poručiti da želim cijelom svijetu, da im put, cijelom svijetu, da im put obasja Božje svjetlo. Ne bih htjela ispast, ne želim ispast patetično, ali ovih dana sam se Bogu pomola za poniženu djecu, za da njegov gnjev sustigne sve one koji čine djeci i mladima zlo i nažal. A toga ako pogledamo zemlje oko nas, mi imamo tu sreću da nam je sustav uređen. Toga u svijetu ima puno. Sretan Božić svima i neka Bog štiti djecu, njihove roditelje, jer su oni budućnost svijeta, pa i nas ostale. Hvala lijepa. Sretan Božić. Hvala i vama. Sretan Božić od sveg srca vam želim i... Danas vas je posebno bilo lijepo slušati. Zahvaljujemo evo što ste upravo neke svoje misli, osobne i skrivene možda želje uputili ovako na glas pred cijelom nacijom u još jednoj demokraciji. 064 530 200, naše telefonske linije su potpuno otvorene. Pridružite se. Čemu ova stidljivost u vama? Ako je tome tako i ako iščekujete možda još malo glazbe, onda će ona uskoro i uslijediti. Upravo danas tako, opušteno, ležerno kroz ovu našu emisiju, pa imamo pravo na to. Jednostavno smo zaslužili. Stoga možemo uz neke dobre poznate taktove, uz neke odlične izvođače i mi kroz našu današnju demokraciju. Zvona, zvone, Božić je, moj se narod raduje.
daleko od rodnog kraja. Opet kažem, to je zadnji put. Stisne čežnja uvijek kada Božić je pred vratima. Cesta duga kojoj nema kraja, preda mnom je ko zna koji put. Dok se kišne kapi u pahulje pretvaraju, dok se kišne kapi u pahulje pretvaraju. Sve što mogu odavno sam dao, uvijek iste darove sam slao. Ko da tako umirit ću srce što za domom mene. Ko da tako umirit ću srce što za domom mene. Marljiva je sreća koju tražiš, tu gdje nemaš nikog svog. Uvijek zaigra mi srce kad se sjetim doma mog. U mom kraju okitit će jelku zapjevati kao nekada. Mene tamo neće biti ko ni prošlih godina. Mene tamo opet neće biti ko ni prošlih godina. Sve što mogu odavno sam dao, uvijek iste darove sam slao. Da tako umirit ću srce što za domom mene. Sve što mogu odavno sam dao, uvijek iste darove sam slao. O da tako umirit ću srce što za domom mene. Da tako umirit ću srce što za domom mene. Thank you.
sam se tvoj. Dobra večer, Bogdan!
je slati, a i naše mjeri razgovora dati. Došli smo vas pozdraviti i s vama se veseliti. Po Ivanu mladolito, mladolito stanovito, nam i vrata otvorite, našu želju ispunite. Oli litru, oli grozić, na dobro vam doša Božić. Tri ti vrila, priko kuća vrila. Prvi ulja, drugi vina, treći Božjeg mira. Sinove ženija, ćeri udava, Bog vam dava sa svih strana. Bog vam dava sa svih strana. Bog vam dava sa svih strana. Na tom mladom ljetu
Ajme, vjerujem kako ste uživali u ovim prekrasnim skladbama i da vas je uistinu obuzeo jedan veliki duh Božića i da imate uistinu potrebu na, evo, samo vama svojstven način uputiti neke lijepe čestitke vama, dragim ljudima. Na 064-530-200 otvoreno su nam telefonske veze, dragi moji, pridružite se, nema gužve, za ne povjerujete, ali tome je tako. Nadam se, evo, da su vam srca puna i da ste barem u mislima sa svojim dragim ljudima. Telefon je otvoren i otvorene telefonske veze i sa Njemačkom i Austrijom. Evo i ove godine, kao što smo rekli, posebno zaista drugačija situacija. Pa evo svi vi koji ste i dolazili svojim domovima, svojim obiteljima, svojim prijateljima, ovoga puta evo neće biti moguće. Zato barem ovako, evo, zahvaljujem se na ovom razvoju tehnologije koju baš ne volim, ali u ovakvim trenucima, evo vidite, koliko dobro dođe i koliko smo i na ovakav način onda puno bliži jedni drugima. Ali valja sačuvati zdravlje, prvo sebe, onda svih nas. Biće još Božića, daj Bože samo zdravlja. 064-530-200, telefonska veza otvorena, za koji trenutak ćemo imati gledatelja. Ostali nam se pridružite sa nekim lijepim željama, lijepim riječima koje upućujete jedni drugima. Zato i jesmo ovdje, je ovdje demokracija. Ne samo kako bi se bavili političkim temama, nego postoje i oni dani u godini kada se moramo okrenuti i jedni drugima, kada više ne može biti tako kroz cijelu godinu, onda evo barem u ovim danima kada je pred nama veliki kršćanski blagdan Božić. Gledatelji ovdje, halo, čujemo se. Dobro večer. Dobro večer, želim. Voditeljice, draga moja, jel vidite koja vam glupost dole piše na displeju? Alo, jel se čujemo? Da, slušam. Šta nam piše? Ne vidim. Ne znam. Nemam pojma, ne znam o čemu čovjek govori, otišao je, dobro, valjda će evo, više sreće imati sljedećeg puta. Mi sljedećeg imamo koji ima taj vedar duh i koji je u puno boljem raspoloženju. Halo, čujemo se? Halo? Jako vas slabo čujem. Gotovo ništa. Ništa, idemo pokušati. 064-530-200 linije su i dalje otvorene. Dakle, dragi moji, kroz našu današnju demokraciju možete poželjeti vašim dragim ljudima uistinu nešto posebno, lijepo. Nešto što je samo vaše i samo ono nešto što evo onaj kome će ta čestitka biti upućena i razumije. A kao što sam rekla na samom početku, neka su nam naša srca i duša potpuno otvorene i pridružimo se i približimo jedni drugima, barem ovako mislima, a svi naši putevi neka nam budu ravni bez ikakvih prepreka. Telefonska linija otvorena i sigurna sam evo kako vas je posebno raznježila glazba iz naše režije i kao što već rekoh, možemo si to ponekad i mi u demokraciji dopustiti, napraviti mali odmak od politike, a ovdje sada tome mjesta nema. Prema tome, dragi moji, ponovno u nastavku nešto upravo ovako blagdansko, nešto što će vam napuniti i srce i dušu.
svega obilja. Na tom mladom ljetu veselimo se. Mladoga kraja mi molimo. Na tom mladom ljetu veselimo se. Yeah.
Uz lijepe poruke naših glazbenika koje su upućene svima nama, vjerujem da će pristizati i vaše poruke, dragi moji. Naravno, kada je u pitanju Božić, onda sam sigurna kako su vam srca velika, otvorena, posebno emotivna. Pa vjerujem evo da i svi vi danas imate neku poruku za vama, drage prijatelje, obitelje, poznanike, za naše gledatelje na 064 530 200, jer evo ne zaboravite, izgradili smo jednu veliku vinkovačku obitelj, kako to već u obiteljima biva, nikada nije sve posebno savršeno, ali ono što je bit da smo uvijek zajedno bez obzira na sve nesuglasice. I ne zaboravit ćemo ih u ovim trenucima, nego ćemo se samo posvetiti nekim lijepim željama i lijepim mislima. Imamo nekoga, imat ćemo za koji trenutak na našem telefonu 064 530 200. Evo, vjerujem da su vas i ove božićne pjesme itekako raznježile, ali potaknule možda na evo, ovaj telefonski poziv i na neke lijepe riječi, kao što rekoh, i lijepe želje koje ćete uputiti vama, dragim osobama. 064, linija otvorena, za sekundu ili dvije ćemo evo se čuti sa gledateljem koji je sada na vezi. Halo, čujemo li se? Halo. Lijepi pozdrav. Dobro večer želim. Dobro večer. Tko je to s nama? Iz Osijeka zovem. Pozdrav u Osijek. Slušamo vas. Šta da vam kažem? Da vam čestitam sretan Božić svima i svima građanima Hrvatske. Hvala vam. Jako lijepa emisija. Jel te? Onako posebna. Drugačija. Posebno drugačija. E, sad kad bi se to prenelo na našu veliku televiziju lijepu, e, onda bi mogli reći da imamo neku Hrvatsku. A ovako, ja ne znam gdje smo i šta smo. Jesmo kršćani, jesmo socijalisti, komunisti, ne znam nijako šta. Svi taj odgovor sigurno sam kriju u svome srcu, ali zato ovdje imate ove, nazovimo ih, male lokalne televizije koje su tako velike i tako snažne u datim trenucima, možda baš evo poput ovih. E pa, da toga nema, ja ne znam šta bi bilo. Evo, ovako smo koliko toliko, imamo osjećaj da smo Hrvati. Ma kako ne, naravno. Hvala vam puno što ste progovorili upravo evo i na jednu od onih tema koju i mi nerijetko spominjemo i kroz ovu emisiju. Hvala vam puno. Zahvala na lijepim željama. Naravno, evo, od naše male ekipe Demokracije vama od sveg srca želim sretan i blagoslovljen Božić. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa na ovom javljanju iz Osijeka još jednom na 064 530 200. Mi ćemo do sljedećeg gledatelja koji nam se pridružuje u našem studiju, a ostali također, ajmo, telefone ruke, telefone znate na pamet, jedne, druge, treće. Bitno je doći do nas i ono što je još bitnije da vašu poruku evo, čuju vaši dragi ljudi gdje god se nalazili. 064 530 200, telefonska veza nam je otvorena. Imamo vezu. Halo, čujemo se? Halo? Čujemo li se? Linija je otvorena. Nadam se evo samo da ćemo čuti i glasa sa druge strane. Halo? Da, ne znam. Evo, halo? Čujemo li se? Ne, netko je otišao. Da, netko je otišao, netko tko nas evo, možda po prvi puta baš upravo zove, ali vjerujem evo, da će biti prilike. Pa evo, ako ne u današnjoj emisiji, onda već sutra na 064 530 200 da bi evo, pronašli neki svoj mir. Sigurna sam da vam ovakvi i telefonski pozivi i poruke, ali i ova dobra glazba koju čujete itekako dobro dolazi. Mislim da je vrijeme evo, za još malo dobre glazbe, da nastavimo jednostavno.
jednostavno u tome tonu i da uistinu budemo potpuno drugačiji od svih nekih dosadašnjih demokracija. Da budemo, evo, barem na korak odmaknuti od svih političkih zbivanja, evo, barem malo udaljeni od svih onih problema o kojima smo razgovarali kroz cijelu godinu i, evo, možda upravo na ovakvim primjerima, na dobrim primjerima, baš evo poput onih koji se jučer dogodio kada su nas itekako obradovali naše sportašice, a već smo puno puta govorili kako i naši političari bi puno toga mogli naučiti od sportaša. Evo, nadam se da će to samo biti onako jedan zalet u jednu bolju godinu, snažniju godinu, kada ćemo svi možda razumnije pristupati različitim problemima, što mi, a prije svega upravo oni političari kojima vjerujemo, kojima smo dali svoje povjerenje i vjerujemo, evo, da će nas znati voditi. To što smo ovdje kako bi ih kritizirali, vjerujemo da su im samo neki dodatni poticaj za bolji i kvalitetniji rad od onoga što smo kod mnogih ne vidjeli. 064, linija otvorena, ovdje je gledatelj. Halo, čujemo se? Je, netko je već s nama. Čujemo se? Halo, i se čujemo. Kako? Ne, lijepi vam pozdrav, dobro mi došli. Lijepi pozdrav, evo, sa Brača. O, pa evo nas na Braču, drago mi je to čuti. Baš vas je lijepo vidjeti, evo, dugo se nismo čuli sa Brača. Pa bomene, bomene. I želja bi pozdraviti cijelu Hrvatsku, svima u Slavoniji, Istri, Dalmaciji. A pogotovo mojim Bračanima. Jeste, čujemo? Da, čujemo se. Ja vas pozorno slušam. Da. I puno sreće i zdravlja svima za Božić i Novu godinu. I da se riješimo ove korone. Valjalo bi. I da se vidimo u Konobu Toni u dolu na Braču. O, bilo bi jako lijepo, bilo bi ja jako bi lijepo. Ja bi vas, gospođo Tatjana, rado ugostila i lijepu marendu napravila za vas i za vašu ekipu. O, bilo bi to lijepo. Evo, sa nekim dobrim, naravno, željicama ćemo i mi kročiti i u neku novu godinu, ja vjerujem, koja će biti puno bolja nego što nam je ova za sada. A vama hvala, evo, veselim se što na poziv, ali prije svega, naravno, na ovim lijepim željama koje ste uputili svima u Hrvatskoj. Lijepo vas je bilo čuti i, kažem, onako, radosno se osjećam kada uistinu neke dobre riječi, dobre želje i jedna pozitiva izlazi iz svih vas. Pozdrav vama, pozdrav vašoj obitelji i, naravno, od sveg srca vam želim sretan i blagoslovljen Božić. Hvala vam lijepa na ovom javljanju i na ovome pozivu, a mi ćemo do sljedećeg gledatelja, pa kamo ćemo s Brača otputovati, gdje ćemo doći. Halo, čujemo se. Halo, dobar večer, gospođa Tatjana. Pa lijepo vas je čuti, moram priznati, veselim se tome. Dugo se nismo čule. Hvala vam lijepo, bila sam bolesna, ali ne korona. Ovako, čestit i blagosloven Božić cijeloj mojoj dragoj voljenoj domovini. Ne mogu, guši me, imam knedlu u grlu. Osjeti se. Želim svim Hrvatima i svim ljudima dobre volje da se još malo strpe i da budu pametni. Tako nas ima malo, da nas ne bude još manje. I još jedan put, čestit i blagoslovljen Božić od srca. Sve vas volim i ljubim vas posebno. Hvala vam lijepo. Hvala i vama.
Hvala vam evo na svim ovim divnim riječima. A evo, nisam do sada se uspjela zahvaliti na tome što sam imala evo zadovoljstvo vas upoznati barem na ovakav način kroz našu emisiju, jer znali ste itekako i vrlo neke negativne situacije koje smo znali imati kroz demokraciju, na neki način primiriti, spustiti loptu, primiriti sve strane, počevši od mene, pa onda između gledatelja, to samo govori o vašoj snazi i hvala vam na tome. A koliko je evo, ovo vaše javljanje bilo emotivno, ne moram niti govoriti, sigurna sam evo kako su to naši već gledatelji ocijenili. I stoga, draga gospođo, od sveg srca želim vam dobro zdravlje, želim vam puno sreće i naravno sretan i blagoslovljen Božić. 064-530-200 uz još jednom velike pozdrave koji su nam došli izvan granica Lijepe naše, ali evo u tome je veličina i naše demokracije da spajamo domovinsku i iseljenu Hrvatsku. Mi ćemo do sljedećeg gledatelja na 064-530-200. Imamo li koga ovim trenucima? Halo, čujemo li se? Halo? Halo. Tko je s nama? Halo, čujemo se? Imamo vezu otvorenu. Čujete li me? Da, da. Ja vas čujem. Tko je s nama? Halo? Ništa. Ništa. Bojim se evo da ponovno imamo ovdje otežanu komunikaciju, ali idemo pokušati čuti drugog gledatelja nam sada. Halo, čujemo li se? Drago mi, čujemo se. Dobro večer, Bog. Dobro večer, želim. Tko je to s nama? Pa ja zovem i Bjelovar županije, selo Rogoža. Hvala vam lijepa, dobrodošli. Je li ovo prvo javljanje? Pa ne, ja sam neko večer zvao da pozdravim grad Vinkovce i moje prezime. Pošto moje prezime je Jadi, pa sam htio pjesmu Gori lampanace Vinkovaca, znate da? Da, da, ali sigurna sam evo da će ta pjesma biti kroz naše glazbene večeri, pa vjerujem da morate nas i tad svako večer popratiti. Ne, ne, ja bih htio večeras. A nisam sigurna da to imamo u našem repertuaru, a sad bi to malo potrajalo dok bi mi pronašli. Nismo se jednostavno evo, za to pripremili, ali sigurna sam da će možda neka druga u ovom božićnom ruhu itekako dobro doći, ali pamtim ovu lampu pa će biti za neki sljedeći sud. Ne, ja bih htio za večeras pozdraviti. Slušam. Da sam u eteru. Jeste, jeste. Pa ja bih htio večeras pozdraviti svim Hrvaticama i Hrvatima. Sretan Božić. Evo, hvala vam lijepo u ime svih njih. U cijeloj Hrvatskoj i van Hrvatske. I htio bih pjesmu Božić je zvona zvone od gospodina Thompsona. A, pa to smo već slušali, vjerujem kako ste guštali. Ali dobro, ukoliko ostane vremena, ako ne danas i sutra smo zajedno u 17 sati i tada ćemo uživati. Ja sam sigurna u dobrim pjesmama, ali onda vas mogu očekivati i sutra. A pjesme imam na umu posebno za vas. Hvala vam lijepa, evo zahvaljujem na lijepim vašim željama i čestitkama. A mi ćemo, dragi moji, ovo malo vremena što nam je ostalo kroz našu današnju demokraciju iskoristiti za dobru glazbu i vjerujem evo u nekoliko minutica da ćemo uživati zajedno, ali vjerujem da će tome tako biti i sutra, ponovno od 17 sati sa pomalo neobičnom drugačijom demokracijom, ali upravo onom koja će nas možda primiriti, gdje neće biti svađa, gdje neće biti prepucavanja, pa možda evo sa tom jednom dobrom, pozitivnom energijom i zakoračimo u neka nova i vedrija razdoblja, u neke nove godine. Hvala vam lijepa na pozornosti, na svim vašim lijepim željama koje su nam danas pristigle i sutra smo zajedno, a sada evo još malo, samo malo uživajmo zajedno. Sveta noć, sveta noć.
divno je pešte pred njima spi.